Drago nam je da si opet ovdje, izgledaš dobro, nadamo se da ćeš i daleko dogurati. Pa da, naravno to je uvijek cilj, ovo je meni jedan od najdražih turnira, tako da bila sam u Izbornu, odigrala sam dosta mečeva, osjećam se spremno, a sutra ćemo vidjeti kako to izgleda na terenu. Evo, imala si priliku malo osjetiti i travu ove godine, kako ti se čini, imali tu nekih promjena? Pa da, mislim da sa svakom godinom igram sve bolje, mislim da sve više razumijem igru na travi, ajmo to tako staviti. I ove godine imam najviše tih pripremnih mečeva, kao što sam rekla, pred sam početak Wimbledona, tako da sigurno se dobro osjećam, ali Wimbledon je svoja priča sama za sebe, tako da sutra će trebati nastupiti i odigrati. A nevezano za tvoje nastupe, kao jedna generalna najava onoga što slijedi, nadamo se naravno u ženskoj konkurenciji da ćemo vidjeti ime Petra Martić na kraju kao pobjednica, ili u krajnjem slučaju da ćeš otići dosta daleko, a što se tiče muškoga dijela turnira, tu je uvijek jedan favorit. Istina, tu je uvijek jedan favorit. Ima dosta mladih igrača koji su dobri, ali Novak se ne da, mislim, nevjerojatan nivo igra, nevjerojatan nivo drži, bez obzira na godine, bez obzira koliko je u vrhu, i mislim da je on i dalje bez imalo dileme broj jedan favorit. Ajmo se vratiti na žensku konkurenciju. Što misliš, tko bi mogao, tko bi trebao otići daleko? Vidimo i evo i Dona isto. Također, nakon onog Nottinghama gdje je ispala u drugom kolu, odigrala jako dobar Berlin. Istina, Dona je uvijek opasna, igra jako agresivno, tako da mislim da i voli travu. Tako što je pokazala u Berlinu, pobjedila jako dobre igračice. Tako da sigurno da će biti opasna u žrijebu, a ženski tenis je i dalje dosta otvoren. Okay, imamo tu 2-3 igračice koje su prve tri na listi i one su definitivno favoriti. Ali evo, Dona je pokazala, pobjedila je jedno od njih u Berlinu, tako da sve je moguće. Hvala Petra i naravno puno sreće. Hvala.